pokrio i vrijednosti projekata i brojčano koliko smo ih Ivana i ja do sad su zadnje 4 godine prijavile, provele i kako je gradonačelnik rekao, znači uloženo je puno rada, puno truda, puno znanja. I jedino što mogu reći, znači nadam se da ćemo isto tako nastaviti u sljedećem razdoblju, iskoristiti sve ono što nam se nudi i nadam se da ćemo isto tako biti uspješni, da ćemo svake godine do sad, kao i do sada, održati taj neki rang na razini Hrvatske. I zapravo to je to što imam za reći. Znači, mi smo jedan od gradova koji imao ogroman skok. Praktički sa dna ljestvice smo došli u ove 4 godine na sam vrh ljestvice, a isti ljudi su bili ovdje. Dakle, ja sam prepoznao u ove 2 kolegice stvarno da su top kadrovi što se tiče europskih fondova i samo sam im pustio da rade svoj posao. Dakle, u povećanu gurnu. A one su same pokazale koliko su i svjesne i koliko se bore i žele boriti za svoj grad jer su stvarno uložile ogroman trud. Danas rade 3 do 4 puta više nego što su radile prije 5 godina za istu plaću. I nešto smo malo dignuli plaću, nisam zadovoljan, dignut ćemo još više. Evo, to sam im rekao i oni to znaju. I uvijek je tu ono, joj pa, ne, uvijek je tu otpor, uvijek je tu otpor. Zašto bi njih imali istu plaću, pa oni imaju isto visoku stručnu spremu kao i mi. Ne, i to je uvijek taj problem, ali staću iza njih, rekao sam im to i dignut ćemo im plaću. Ali morat ćemo sistematizaciju mijenjati drugačije, naravno što je zazad opet bubnu u gradskoj upravi, ljudi vam, znate kako su, ljudi ne vole gledati uspješno. Ljudi gledaju, ja, ali zašto ga nima malo veću plaću od nas, znači, to je, ali ja sam taj koji to treba presjeći i to ćemo tako i napraviti. Potpuno. Dobar dan svima, sve vas lijepo pozdravljam. Evo, zahvaljujem što ste se odazvali današnjoj konferenciji za novinare. Evo, ja ću biti kratka. U principu, gradonačelnik je sve rekao i o iznosima projekata, brojevima koliko je znači prijavljeno u ove posljednje 4 godine. Evo, kolegica Andreja isto tako iznijela svoje informacije i viđenje u provedbi projekata. Evo, ovo što ja mogu isto reći, znači doista je u 4 godine jako puno toga napravljeno, puno je projekata prijavljeno, jako puno projekata isto tako provedeno. Posao je vrlo dinamičan, vrlo složen, jer s jedne strane imate projekte čiju provedbu pratite godinama od 1, 2, 3, 4, uz to naravno dolaze nova zaduženja, novi natječaj i nove obaveze. Vi se stalno vraćate u prošlost od prije 3 godine, pratite nešto što će ići ove iduće i tako stalno ste u nekakvoj dinamici, u nekakvom krugu, ali evo, dokazali smo da se sve može, da se sve stiže i evo, zahvaljujem na toj potpori gradonačelniku i svim našim pročelnicima i kolegama, suradnicima, znači na radu, jer je puno jednostavnije kad imate tu potporu i kad se podupire vaš rad i kad evo, netko stoji iza vašeg rada i truda i s kime se možete i dogovoriti, porazgovarati i evo, zapravo dalje sve zajedno planirati. Tako da evo, nadam se da ćemo i u idućem financijskom razdoblju jednako biti uspješni, ako ne i uspješni. Nadam se da ćemo uspjeti izrealizirati sve planirane projekte i evo, da će nam i dalje sve ići na rupu i biti evo, uspješno. Hvala vam puno. Evo, ako može Ivana, samo da najaviš jedan projekt koji smo upravo dobili informaciju da je prošao nakon, neću sada da gubamo, 7-8 mjeseci sigurno smo čekali. Čekali smo zapravo, da ugovor smo dobili u travnju prošle godine, a zapravo radi se da o poučno tematskoj stazi s pratećim sadržajima u Šumi Lug Bjelovar. Evo sad ćemo uskoro imati uvodnu konferenciju, ne znam točno da li ovaj ili sljedeći tjedan. Tako je, znači mi smo dobili ugovor o financiranju prošle godine u travnju, s tim da smo morali poslati cjelokupnu dokumentaciju o provedenom postupku javne nabave, znači na kontrolu faze 2 u Agenciju za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju. To smo učinili u travnju ove godine. I evo, prošli ponedjeljak, prije tjedan dana, dobili smo napokon odluku o dodjeli sredstava da zapravo možemo krenuti sa radovima. Odradili smo sve koordinacijske sastanke prošli tjedan sa Hrvatskim šumama koji su naš obvezni partner. Danas evo, u 11 sati imamo baš uvođenje u posao izvođača radova i projektanta. Kad još ove osnovne stvari posložimo oko tehničkih uvjeta, evo, održat ćemo i konferenciju, radovi započinju. Tako da se nadam da ćemo evo i urediti po planiranu poučnu tematsku stazu, dječje igralište koje se nalazi pokraj i mnoge druge novine koje planiramo tamo uvesti i provesti. Inače, projekt se financira iz programa ruralnog razvoja Republike Hrvatske za razdoblje 2014-2020 iz Europskog poljoprivrednog fonda za ruralni razvoj. Nakon provedenog postupka javne nabave njegova vrijednost je nešto malo više od 680 000 kuna.
sufinanciranje je 100%, tako da grad nema dodatnih troškova. I evo, to će isto biti jedna malo lijepa priča, jer je malo drugačiji, onako zeleni projekt. Evo, ja kažem, jedno malo osvježenje uz ove sve projekte koje smo do sada imali, nešto malo drugačije, ali evo, više ćemo o tome na uvodnoj konferenciji, znači tijekom ovog ili sljedećeg tjedna, o čemu ćete biti pravovremeno obavješteni. Hvala. Ovo je najzanimljivije na kraju. Može, vidimo se.